život i zdravlje veliki su dar, a važni su i svi oni oko nas koji se, zajedno s nama, brinu o našem zdravlju, kao i o zdravlju naše obitelji, koristeći svoja stručna znanja i vještine kako bi pružili vrhunsku uslugu i medicinske tretmane svakom pacijentu. Hvala što nam iz dana u dan darujete svoje povjerenje. Specijalistički tim Poliklinike Help. Poliklinike za cijelu vašu obitelj.